mi ostavili pozornicu čistu, a mi smo stigli laganim korakom do reda broja 13. Stiže nam ponovno kulturno-umjetničko društvo Nova Zora iz Donje Lomnice. Međutim, ovoga puta vidjet ćemo malo starije, mališane, ne sam niti reći mališane, ovo su veći mladići i djevojke, oni imaju 11 do 14 godina, a izvešće nam pjesme i plesove Turopolja. Koreografinja i umjetnička voditeljica je Blaženka Smolković, a voditelj koji ujedno popisuje i glazbenu obradu je Ivica Đuričić. Kud, Nova Zora, Donja Lomnica!